put Rijeke do... Po prvi put? Klaudije. Klaudije. Klaudija, dobro jutro. Dobro jutro i vama u Zagrebačkom studiju. Dobro jutro i svim našim gledateljima iz Rijeke, sa Školjića, mirne i vedre Rijeke jutros. Kako doznajemo, u Centru za obavješćivanje bura je ipak u pojačanju i zabrana je, odnosno preporuka je za vozila prve i druge skupine da koriste staru cestu Rijeka-Zagreb. Ono što će obilježiti da... Danas grada Rijeku jesu dvije teme, a to je sport i Novi list. Naime, kako saznajemo od sindikata novinara te novinske kuće, naime, loše poslovanje uprave i vlasnika Alberta Fađana dovelo je u sam opstanak tiska, odnosno izlaženja novina koje izlaze u gradu Rijeci više od 114 godina. Naime, plaća za veljaču kasnijim tri tjedna. Nadaju se da će dobiti do početka sljedećeg tjedna. Policija istražuje već desetak dana poslovanje Novoga lista, a što će od svega toga biti, doznaćemo možda i više sljedećeg tjedna. Druga tema je svakako sportska. Nogometaši Rijeke pobijedili su jučer u Puli Istru i tako osigurali finale Kupa Hrvatska, a i vaterpolisti su nas razveselili pobjedom nad grčkim Olimpijakosom i osigurali nastup na turniru šestorke, najbolje šestorke za prvaka Europe. Evo, čestitke i vaterpolistima i nogometašima. A mi se danas nalazimo ispred Narodnog učilišta ovdje u Rijeci, gdje će uskoro započeti obrazovanje za posao dadilje. Naime, u roku od 3,5 mjeseca oni će se osposobiti za samostalnu skrb o zdravlju i sigurnosti djeteta do 14 godina. Pozdrav završetku nastave dobivaju uvjerenje o osposobljenosti za poslove dadilje koje se upisuje u radnu knjižicu. A lijepa nam vijest stiže i sa aerodroma na otoku Krku. Naime, ove će godine zračna luka Rijeka biti povezana sa europskim odredištima i to su ukupno 20 aviolinija. Najveći broj ide prema njemačkim gradovima, no Krk će i Rijeka biti povezani i sa Londonom, Oslom, Štokholmom i Rimom. S Krka će se ove godine letjeti i prema Dubrovniku i Osijeku. A evo, naše javljanje završavamo i simpatičnom jednom vješću. Naime, nema kraja zanimljivim poduzetničkim idejama. U riječkom naselju Turnić jedan je poduzetnik odlučio svoje sirnice i bureke prodavati po 50% snižene cijeni. Umjesto dosadašnjih 12 kuna prodavat će ih do ponedjeljka za 6 kuna. Pa tko voli, neko ode na Turnić. Toliko iz Rijeke za prvo javljanje. U drugom smo u Matuljima i pričamo o novoj ekoakciji Udruge Žmjergo. Hvala Klaudija. Ima li podataka o tome jesu li samo žene na ovom tečaju za dadilje ili ima i pokoj muškarac? Ili se to još uvijek ne zna? Pa ja mislim da su i kandidati i kandidatkinje, tako mislim da je svaki od njih dovoljno dobar za taj posao. Ćemo sada do Klaudije koja će nas naučiti kako se razdvaja otpad. Dobro jutro još jednom. Evo, nalazimo se u središtu Matulja, nedaleko Rijeke i Opatije. A ovdje su proljetni radovi započeli, tako da ako čujete neku buku iza nas, znajte da se u Matuljima radi punom parom, ali mi ćemo pokušati dati osnovne informacije kako skupljati i to selektivno otpad, odnosno kako biti društveno koristan za buduće naraštaje. Sa mnom je danas ujutro i voditeljica Udruge Žmergo, Ana Golja. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro. Evo, ovdje je mali eko otok Udruge Žmergo. Što sve on sačinjava? Pa sačinjava, znači, informacije kako odvajati otpad. S druge strane, isto tako i puno kanti u kojima možemo separirati, odnosno odvojeno prikupljati otpad. Pozivamo sve građane da nam se pridruže i da na taj način nam pripomognu skupljanju otpada i da ovdje odlože otpad tako da ih mi možemo pravilno zbrinuti. Evo, iza nas se nalaze žuta, plava i crvena kanta. Naš snimatelj će pokazati. Evo, i tu piše, znači, crveno je samo za baterije, kartuše. Što moraju građani donijeti? Kakve baterije? Znači, prazne baterije, akumulatori, bilo kakve kartuše, CD-i, elektronični otpad, to je sve opasni otpad i on ide uvijek u crvenu kantu. Tako da mi danas skupljamo s te strane, znači, i opasni otpad koji ćemo onda na pravilan način zbrinuti. Nažalost se takvog otpada prečesto nalazi u našem komunalnom otpadu kamo mu nije mjesto. Što ide u plavu kantu? U plavu kantu nam uvijek ide papir,
a u ovu tu zelenu, tu ide posebna plastika. Ovo je vrećica od Fonda za zaštitu okoliša, gdje imamo točno obilježene načine, odnosno svu plastiku koja se može baciti. Mi smo naučeni danas baciti samo onu plastiku za koju vratim dobimo 50 lipa, ali ima i drugih plastika koje se isto tako može reciklirati, a koju mi, nažalost, bacamo skupa s komunalnim otpadom. Evo, Ana, ovdje imamo i dobre prijedloge za naše građane. Kako napraviti sami kutiju doma i tijekom cijelog tjedna ili mjeseca skupljati, doći ovdje sljedeći četvrtak? Točno, znači koncesionari vam dođu doma, besplatno sakupe sav elektronički otpad teži od 30 kila. Tako da kod nas nećete donijeti televiziju jer za to možete zvati koncesionara. Ali bilo kakvi punjači, žarulje ili takve stvari koje nemate kamo odložiti, možete slobodno donijeti nama i mi ćemo onda odnijeti koncesionarima. Evo, imamo i još neke kante, može i naš kolega pokazati. Znači imamo... Zato što imamo i tetrapak jer skupljamo i tetrapak, isto tako ostalu plastiku, baterije, lijekove, iako upozoravamo znači ljude da lijekove možete vratiti u ljekarnu, one su po zakonu ga dužne primiti. Kao i baterije u bilo kojoj trgovini gdje ste kupili baterije, možete isto tako odložiti baterije. Ana, što moramo reći, recimo da se svakog četvrtka, znači u Matuljima, ali na nekoj drugoj lokaciji održava ovaj Eko otok udruge Žmergo, ali i u Opatiji. Točno, u Opatiji ćemo biti svaki petak sljedeća dva mjeseca, tako da slobodno nam se pridružite. U slučaju kiša uvijek možete doći kod nas u ured. Evo, toliko za naše drugo javljanje iz Matulja. Nadamo se da smo vam dali dovoljno informacija, znači svaki četvrtak od 9 do 12 u Matuljima, a isto to vrijeme ispred Opatijske tržnice svaki petak. Toliko iz Matulja. Doviđenja.